Vodenica za koju mještani sela Ljeskare, smještenog između Prijedora i Ljubije, kažu da ih nije iznevjerila ni u ratu ni u miru, izgrađena je prije 84 godine uz kanal koji se vodom snabdjeva iz rječice Ljubice. Mještani su, zahvaljujući vodeničkom točku koji nikada nije prestao sa radom, uvijek mogli dobiti brašno od pšenice, ječma, kukuruza ili raži. Prema podacima onih starijih, od Brezičana do Ljubije, nekada je bilo više od 20 vodenica, danas je ostala samo ova. Milan Radočaj za našu televiziju priča da je njegov pradjeda davne 1936. godine izgradio vodenicu na obalama ove rječice. Od tada on zajedno sa svojim bratom Stričevićem u smjenama radi na ovoj vodenici. Bila su tri brata, tako da i dan danas smo s koljena na koljeno ostali, gdje ja i moj brat Stričević, odmah kuća pored mene, imamo i dan danas red tog mlina. Znači, utorkom je smjena, znači 7 dana ja, 7 dana on, i to traje već faktički 80 kusur godina, znači s koljena na koljeno je tako. Usluga mljevenja žitarica naplaćuje se jednako kao i prije 80 godina. Milan kaže da se mušterije uvijek vraćaju, te da je brašno iz njihove vodenice otišlo po cijelom svijetu. Vodenica je suština toga da ona polako okreće melje i da to žito koje izlazi dole u kašun ostaje onako hladno, da nije toplo, da nije vruće i kvalitet ostaje daleko bolji. Nivo vode tokom suše se smanji, ali uvijek okreće točak i melje. Od nivoa vode zavisi za koliko će vremena biti samljevene žitarice. Rad na mlinu za Radoča je posao koji obavljaju iz ljubavi i prenose s koljena na koljeno. I poslije nas bi neko, nadamo se, trebao da nastavi. U kom obimu, potom potom. Ali da se bar održi ta tradicija koja je bila i prije, da li u malo većem ili u malo manjem obimu, nije bitno. Znači, bitno je suština da čovjek ima volju da nastavi taj posao da radi i ujedno da se komunicira s ljudima. Jer ovo je jedan vid komunikacije s ljudima koji dođu, uvijek nešto pitaju, uvijek malo popričaš o nekim stvarima. Ova vodenica, po svemu sudeći, može se komotno uvrstiti u etno zaostavštinu ovog prostora, jer u njoj se nalaze stvari i predmeti koji spadaju u muzejske eksponate koji se svakodnevno koriste u vodenici. Tako je među njima vaga sa giviktima, za koje naš sagovornik i ne zna koliko su stari, te stari ključ kojim se nekad vodenica zaključavala, dok se na jednom od njenih zidova nalazi malo neobičan dokument o registraciji ove vodenice početkom 50. godina prošlog vijeka.